1921. godine i tada je imao 20 godina. Slučajem je ostao živ i svjedočio kao punoljetna osoba o strašnim događanjima koji su se desili u Brotini 27. srpnja 1941. godine. On je istinu o tim stradanjima dokazao i učinio sve da se Ivezići bačeni u jamu na Dabinu vrhu pronađu i dostojno sahrane. Za tu istinu je živio. Srbi su pobili cijeli rod Ivezića u selu Brotinja. Malo je poznato da su godine 1941. srpski ustanici ubili 37 Hrvata iz sela Brotinje, Kotar Donji Lapac, smaknuvši ih u srpskom klancu i u jami na Dabinu vrhu. Tako su potpuno istrijebili rod Ivezića u tom selu, jedine Hrvate u ondašnjoj općini Srb. Živ čovjek nema riječi s kojima bi opisao svu bol srca i duše nas koji smo u Drugom svjetskom ratu izgubili cijelu obitelj. Ja sam Dane Ivezić, od oca Mile i majke Ike, rođene Kovačević. Rođen sam 15. kolovoza 1921. godine u selu Brotnja, Kotar Donji Lapac. Moju cijelu obitelj, 7 duša i još 30 duša mojih bliskih rođaka ubili su prvih dana ustanka u Srbu i okolici srpski ustanici, imovinu opljačkali, a ognjišta ostavili pusta. Gojko Polovina, rodom iz Dobrog sela, Kotar Donji Lapac, član komunističke partije i duhovni začetnik ustanka 1941. godine, u Vjesniku od 5. siječnja 1969. godine piše da su vođe ustanka u Srbu i okolici 8 dana prije ustanka dali kao primarni zadatak najbližem susjedu 6 obitelji Ivezića, Đoki Jovaniću, da zaštiti nedužne članove te obitelji. Zašto Đoko Jovanić taj zadatak nije izvršio, on to najbolje znade. U tim danima i u toj sredini krvi i pepela vladao je zakon jačeg, jednako kao u džungli, kako na jednoj, tako i na drugoj strani. Malo je bilo pojedinaca čija je svijest bila na razini da shvati kako djeca nisu ni ustaše ni četnici. Pojedinac ili čopor mogla je ubiti koga hoće, a da nikom odgovarao nije. Duhovni začetnici ustanka u Srbu i okolici sramno su šutjeli pola stoljeća o zločinu selu Brotnja, a još i danas šute. Ako još ima živih, uživaju povlaštene mirovine u državi Hrvatskoj. Za zločine u selu Brotinja do dana današnjem nikome ni vlas s glave nije pala. Ti srbokomunisti dobro su naplatili svoje žrtve u Drugom svjetskom ratu, a Hrvati ni danas, po uspostavi demokratske države Hrvatske, još uvijek ne znaju po kojem zakonu da traže bilo kakvu moralnu ili materijalnu odštetu. Hrvati iz sela Brotinja ubijeni su samo zato što su bili Hrvati katolici. Stoje pusta ognjišta Hrvata u Brotinji i njemo svjedoče da je tu život prestao daleke i krvave 1941. Danas sinovi ili unuci, oni koji su opustili hrvatska ognjišta 1941. čine to isto do kada. Zločin u selu Brotinja počinili su promišljeno i planski između 27. srpnja i 4. kolovoza 1941. i kod duboke jame, grobnice žena, djece i staraca, sve su obavili planski. U jamu su žrtve bile bacali prema starosnoj dobi. Kada su žrtve tjerali do jame koja se nalazi iznad sela Brotinja na Dabinu vrhu, naredili su djedu Luki Iveziću guslaru da gusli i pjeva uz gusle u koloni na smrt osuđenih 7 muževa, Marka, Juru, Milena, Milu, Nikolu, Josipa i Marka, sina Danina,
te dvije žene, tetku Iku i Ikinu kćerku Jelku, otjerali su u općinski zatvor u Srbu, zvjerski mučili i ubili na srpskom klancu. Tu na mjestu zločina, na srpskom klancu, poštedjeli su život jedino djevojci Jelki. Nikola, sin Dane, i Nikola, sin Nikole, pobjegli su u šumu i tako se spasili. Bježeći u pravcu Gospića, uhvaćeni su u šumi Čemernici. Glumili su da su pravoslavne vjere i da se zovu David i Jovo. Na što je komandir grupe naredio da moli pravoslavni Oče naš. Oba bjegunca tečno su molila pravoslavni Oče naš, na što ih komandir potapša po ramenu govoreći: ovo su srpska djeca. Napiše im propusnicu da se slobodno kreću na području koje kontrolira srpska kraljevska vojska. Dok su bježali dalje kroz šumu, neki ustanici pucali su prema njima i tako ih razdvojili. Istoga dana Nikola, sin Dane, izbjegao je u Gračac, a Nikola, sin Nikole, prema Bihaću. Na putu u Bihać glad ga je prisilila da svrati u kuću Mitra Tišme, kome se predstavio kao Srbin, ali je taj ipak sumnjao. Kako sam rekao, zločin je počinjen promišljeno i planski. Poslali su pismo ustaškoj komandi u Kulen Vakuf, a za nositelja pisma odredili su dvije majke koje su imale nejaku djecu. Vjerovali su da će se majke vratiti svojoj djeci i donijeti odgovor od ustaša. Pismo su nosile Ika, supruga Mile, i Manda, supruga Jure. Manda je izbjegla zajedno sa drugim izbjeglicama iz sela Boričevac, a majka Ika vratila se djeci i suprugu Mili, to je majka od mog bratića, to je moja tetka. Djeci kojih više nije bilo među živima. Ubili su majku Iku u šumi Stražbenici. Nisu je bacili u jamu da bude u svoju djecu. Dvije djevojke, dvije Mande. Manda, ili kako su je od milja zvali Manduša, kći Dane, bila je neko vrijeme skrivena u obitelji Drče. Kako su ustanici strogo vodili brigu da od obitelji Ivezić ne smije nitko ostati živ, prijetili su smrću onome tko skriva Mandušu. Obitelj Drča otkrila je Mandušu. U selu Brotnja našao se i ustanik Simo Rađenović, koji nije bio iz Brotinje. Simo je zaželio vidjeti Šokicu, Mandušu, i kada je vidio kako je Manduša lijepa, dade svima do znanja da Mandušu ne smiju ubiti, on, Simo Rađenović i zaseoka Rađenovići uzet će Mandušu za ženu Robinju. Sutra je Simo došao u Brotnju s konjskom zapregom i odvezao svojoj kući ženu Robinju Mandišu. Rodili su Simo i Manduša kćer Danicu. Drugu djevojku Mandu, kći Marka Pavičića iz sela Mišljenovca, zatekao je ustanak u selu Brotnja u gostima kod tetke joj Kate. Mandu Pavičić nisu odmah ubili. S njom je jedno vrijeme živio u braku ustanik Božo Pualić, sin Simin, i kad je Manda s Božom bila trudna u 4. mjesecu, naredio je Božo da ubiju Mandu. Božo Pualić bio je prvi sekretar mjesnog narodnog odbora sela Brotnja, kasnije odselio u Semeljce kod Đakova gdje je i umro. Mi živi potomci Hrvata iz sela Brotinja, koji smo se zatekli izvan sela i tako izbjegli sigurnu smrt, odlazili smo poslije Drugog svjetskog rata na pusta ognjišta naših otaca. Nitko nam iz sela nije htio kazati gdje je jama, grobnica naših najmilijih. Ipak se našao dobar čovjek, a to je Milan Baškot, sin Davidov, koji nam je pokazao mjesto zločina. Otišli smo tamo nas trojica, Ivan Ivezić, Ivan Koletić koji je živio u Lekeniku i ja, u kolovozu 65. godine. To je duboka jama u Dabinu vrhu. Otvor jame je dosta uzak. Seljaci sela Poljice, bojeći se za svoju djecu koja tu čuvaju blago, zatvorili su od 3 kamena otvor jame. Uspjeli smo odvaljati jedan kamen, imali smo džepnu lampu i špagu. Lampa na špagi išla je do dubine 20 metara. Nismo uspjeli vidjeti kosti naših najdražih. Napravili smo od 2 drveta križ, položili ga na otvor jame, poklonili se sjenama naših baka, djedova, majki, otaca i sestara i napustili s bolom u srcu i duši mjesto zločina. Za naše očeve i braću koji su ubijeni na srpskom klancu
za njihove kosti i mjestu zločina ne znamo. Na samoj jami, rodbina i potomci, podigli smo spomen ploču na kojoj piše: u ovu jamu su 27. srpnja 1941. godine živi bačeni 28 članova od 6 obitelji Ivezića iz Brocinje. Među njima bilo je 18 djece od 3 do 18 godina. Njihove kosti izvađeni su 6.5.2014. Spomen ploču podižu njihovi potomci i rodbina. Oko ove župne crkve, do subote 2. kolovoza 1941. godine, živjelo je stanovništvo župe Boričevac, koje je brojilo oko 2400 župljana. Radišni i pošteni odgajali su svoju djecu u vjeri i ljubavi. Te subote 2. kolovoza 1941. godine seljane su protjerali, selo opljačkali i sve kuće, neke sa ukućanima zapalili u stanici. I ovu spomen ploču podigoše njihovi potomci i rodbina. Imena Ivezića iz Brotinje uklesana su na ovoj grobnici. Imena nestalih i stradalih Bočevljana još se istražuju i bit će uklesana na ovom spomen obilježju. Tražimo od Vlade Republike Hrvatske, Ministarstva branitelja i svih mjerodavnih institucija u Republici Hrvatskoj da se 27. srpanj dugoročno obilježava kao dan stradanja Hrvata u ovom kraju. Tražimo da se prihvati projekt pod nazivom Spomen područje od Brotinje do Boričevca. Ovom prigodom šaljemo apel znanstvenim institucijama, posebno hrvatskim povjesničarima, istražite i dokažite istinu o takozvanom ustanku naroda Hrvatske. Neka se znanost potrudi i istraži činjenice kojih se danas ovdje prisjećamo. Napišimo svoju povijest sami, da nam ne bi drugi nametali svoje istine i svoju povijest, radi mira i dostojanstva naših pokojnika, ali i radi budućnosti naše djece i unuka. To je vaša dužnost. Brotinja i Boričevac još i danas su pusti. Nikad se nismo vratili. Nikad nam nije vraćena oteta imovina, iako smo još 1997. godine što grupno, što pojedinačno podnijeli zahtjev za povrat imovine. Nebrojeno puta upozoravali da se ne otuđuje naša imovina dok traje proces povratka. Prošlo je od tada 21 godina. Mnogih naših od tada nema među živima. Mi stariji odlazimo i na ovaj način ni mi nećemo dosanjati san o povratku, ali molimo, dajte šansu našim mladima kojima su roditelji prenijeli osjećaje i ljubav za kraj iz kojeg su potekli. U ime Ivezića, u ime svih Borčevljana, zahvaljujemo svima koji dijele s nama neizmjernu bol za našim mrtvima, za našom rodnom grudom. Zbog svega što smo prošli, molimo, podržite naš zahtjev da ovaj kraj bude spomen područje stradanja Hrvata. Hvala svima koji dijele našu tugu sa nama. Posebno pozdravljam veterane Domovinskog rata iz Malog Lošinja koji me već nekoliko godina prate na ovaj teren. Hvala vam svima. Zahvaljujem.